Evo, povod današnje konferencije za medije je prije svega potvrda ove informacije koju smo priopćili, da sam danas razriješio ministra gospodarstva i održivog razvoja Davora Filipovića sa njegove dužnosti, da je automatski njegovim razrješenjem prestao u ministarstvu gospodin Jurica Lovrinčević biti njegov posebni savjetnik. Razlog i povod moje odluke su saznanja koja smo vidjeli u medijskim napisima, i to najprije u jednom tjedniku, a poslije i u jednom dnevniku tijekom današnjega dana. Sadržaj te korespondencije koju smo imali prilike vidjeti između savjetnika bivšega ministra i jednog novinara je takav da smo svi zajedno u vladi, osobito ja, ostali konsternirani i zgroženi. I to sa dva pravca djelovanja. Prvi je koji se odnosio na pitanje razgovora o medijskom oglašavanju ministarstva, odnosno drugih državnih tijela povezanih sa Ministarstvom gospodarstva. Ukoliko su autentične te poruke i ako se njihov sadržaj kasnije pokaže točnim, to sve upućuje na školski primjer onoga što se naziva koruptivno djelo. Dakle, to je prva pista koja se odnosi uglavnom na ovo što je objavljeno za sada u jednom tjedniku, kao i u vezi snimki koje su objavljene. Drugi element je onaj koji se odnosi na kontakte između bivšega savjetnika, bivšega ministra, također sa jednim predstavnikom medija, i kasnije te iste informacije koje je posjedovao kao savjetnik ministra gospodarstva se plasiraju oporbenim političkim strankama koje te iste informacije koriste za političke napade doslovno usmjerene na rušenje vlade. Dakle, imamo i ovaj dio koji se odnosi na oglašavanje, koji je po meni, ako je autentičan, jako loš, i drugi koji se odnosi na praktički političko komplotiranje nekoga koji je odabran od strane ministra da radi za njega u ministarstvu po koncepciji takozvanih posebnih savjetnika. To je ona mogućnost revolving door, dakle to je mogućnost da ministar po zakonu odabire određene ljude sa pojedinim specifičnim znanjima da mu pomažu u svom njegovom poslu, a ispada da je taj isti gospodin umjesto, kao što se aludira u članku tjednika, da je to nekakav moj miljenik ili pouzdanik, u biti miljenik i pouzdanik Mosta. Dakle, to je ono što možemo danas iščitati iz ovih poruka koje smo vidjeli. To sve naravno dovodi do vrlo jasnog političkog zaključka mene kao predsjednika vlade, da u takvim okolnostima više nemam povjerenje u ministra koji ga je doveo na vlastitu inicijativu u svoje ministarstvo. Ja se sjećam kad smo razgovarali o tome, to je bilo prije više od godinu i recimo 4-5 mjeseci, koliko se čini, da sam se pitao zašto čovjek sa takvim backgroundom, kojeg ja do tada, moram priznat, nisam poznavao, niti sam znao uopće njegov politički, odnosno gospodarski ili poslovni kontekst, uopće želi raditi za ministarstvo. Dakle, to je bilo moje prvo pitanje, ali sam onda razumio da ministru koji je bio novi, koji nije imao neki krug svojih suradnika u ministarstvu, treba jedan krug ljudi iz realnog sektora koji bi mogli obaviti neke poslove kao savjetnik da mu pomognu u njegovim zadaćama kao ministra. I s te strane sam uvažio takvu želju u tom trenutku. Slična politička odluka i sugestija ministra bila je za državnog tajnika gospodina Bujanovića, koji je primjerice došao iz jedne banke za mjesto državnog tajnika, da mu pomogne na jednom drugom segmentu poslova koji se tiče funkcioniranja Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. U svakom slučaju, ono što je ovdje bit, sada vidimo cijela ova operacija u političkom smislu, koja je trajala prije 6 mjeseci, a koju su vodile određene oporbene stranke, a tu se naročito isticao Most, u biti bilo korištenje informacija koje su dobivali iz samoga ministarstva, i to od najbližeg kruga ljudi koji su bili uz ministra gospodarstva. Dakle, čista sprega tog gospodina, pojedinih medija i oporbe. Ne bi li se djelovalo protiv vlade u kojoj se sjedi i za čiji interes i račun bi u načelu neko ko radi u vladi
trebao raditi. Prema tome, mi smo danas u političkom smislu vidjeli potpuno razotkrivanje MOST-a, dakle to je čista sprega sa onima koji su njima dostavljali informacije, onda su oni to de facto fabricirali i time napadali vladu. Dakle, riječ je o situaciji bez presedana, ja moram priznati da ovako nešto još, svašta smo doživjeli, ali ovako nešto nismo. I reagirali smo kako smo reagirali. U svakom slučaju mi tu odbacujemo, u potpunosti odbacujemo teze o tome da je bivši savjetnik ministra gospodarstva bio nekakav moj miljenik ili pouzdanik. Dakle, vrlo zlonamjerna teza koja je plasirana, koja prvo nije utemeljena na istini i koja se uopće ne može ničim potkrijepiti. Dakle, mi smo se možda vidjeli u ovom cijelom periodu 2 ili 3 puta. Dakle, to je ono što je najbitnije. A cijeli ovaj napad MOST-a sada vidimo da je bio orkestriran, čista sprega, čisti politički napor da se pričini šteta vladi koju ja vodim, a u kontekstu svih aktivnosti koje su vezane za sektor energetike. Dakle, ovdje je odluka jasna, čvrsta i mislim da je to ono što je u ovom trenutku najbitnije.